Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Preuzimanje predmeta koji uključuju nekretnine u vlasništvu RH od strane jedinica lokalne i regionalne samouprave te linijski prijevoz na području Županije bile su glavne teme koje su obilježile novu koordinaciju župana Osječko-Baranjskog s gradonačelnicima i načelnicima. Kada je riječ o nekretninama, izmjenama zakona određeni broj predmeta prepušteni u proceduru u Osječko-Baranjskoj Županiji, što će značajno ubrzati promet nekretnina. A tomu se posebno radi u Našicama jer realizacija jednog velikog projekta ovisi upravo o parceli koja je u državnom vlasništvu. Što se tiče pak linijskog prijevoza na području Županije, u postupku je raspisivanje natječaja za odabir prijevoznika koji se po zakonu mora podići na razinu Europske unije. No župan Lukić poručuje kako do odabira novog ili novog starog izvođača neće biti prekida u prometovanju autobusima unatoč sve većim troškovima zbog čega Osječko-Baranjska županija i subvencionira autobusni linijski prijevoz. U Đakovu je održana 18. sjednica gradskog vijeća na kojoj je izglasan novi rebalans proračuna koji je smanjen za 2,5 milijuna eura, te sada iznosi 31 milijun. Naime, grad je odustao od planiranog kreditnog zaduženja za spomenuta 2,5 milijuna, te će taj novac, koji je inače potreban za rekonstrukciju više ulica, ipak moći platiti vlastitim sredstvima. Na sjednici je također usvojena odluka o koeficijentima za obračun plaća službenika i namještenika, prema kojoj će djelatnici zaposleni u gradu i ostalim gradskim ustanovama od idućeg mjeseca imati veće plaće. U okviru obilježavanja Dana branitelja grada Osijeka, Dana dragovoljaca Osječko-Baranjske županije i Dana 106. brigade Zbora narodne garde, u Osječkom centru za posjetitelje svečano je potpisan sporazum o suradnji Udruge veterana 106. Osječke brigade, Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane podružnica Orašje te Udruge veterana Oslobodilačke vojske Kosova iz Mitrovice. Svečanom potpisivanju sporazuma prisustvovao ali su između ostalih župan Osječko-Baranjski Mato Lukić i zamjenik osječkog gradonačelnika Dragan Vulin. Sporazum o suradnji tri braniteljske udruge iz Hrvatske, BiH i iz Kosova otvara mnogo više mogućnosti za prekograničnu suradnju i zajedničke međunarodne projekte u cilju poboljšanja statusa veterana, istaknuo je predsjednik Udruge veterana 106. brigade Dubravko Pancić. A obilježavanje Dana osječkih branitelja započelo je izložbom ratnih fotografija Albanaca u Domovinskom ratu. Izložba je nastala kako bi se očuvalo sjećanje na žrtvu koju su Albanci u Hrvatskoj podnijeli kako bi njihova druga domovina bila neovisna i slobodna. U Domovinskom ratu sudjelovalo je više od 3000 Albanaca, od čega je njih 87 poginulo, dok su njih više od 300 invalidi Domovinskog rata, a trenutno su u tijeku priznavanja njihovog statusa obzirom su većina bili dragovoljci. Uz izložbu su predstavljene i knjige Kanon Leke Dukađini, Običajni zakonik Albanaca, te istaknute albanske žene, autorice Edi Šukriju. Nakon razočaravajuće prošle sezone, vodstvo našičkog rukometnog kluba Nekse odlučilo gotovo kompletno promijeniti momčad pred novu sezonu. Tijekom lipnja novi igrači našičkog kluba postali su hrvatski reprezentativac Tin Lučin, iza kojeg je sjajna sezona u Poljskoj Wisli Plock, dok se nakon 11 godina vratio Krešimir Kozina, koji je između ostalog 9 sezona proveo u njemačkoj Bundesligi. Uz Kozinu će na poziciji kružnog napadača zaigrati i Poljak Janek Klimkov. Ibrahim Haseljić, koji je stigao iz slovenskog Gorenja, igra na poziciji desnog krila, a Aleksandar Cenić je desni vanjski koji je stigao iz Dinama Bukurešt. Iz Poreča je stigao 22-godišnji lijevi vanjski Lucijan Krajce, a priliku za napredovanje imat će i 17-godišnji vratar Antun Šarić, koji je došao iz prvoligaša Rudara iz Ruda. Posljednje pojačanje za Nekse je 29-godišnji kružni napadač Leon Vučko, koji je između ostaloga igrao u Slovačkoj i Francuskoj. U subotu pretežno sunčano i većinom vruće. U unutrašnjosti zemlje puhaće slab vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 16 i 22, a u najtoplijem dijelu dana očekuje se između 30 i 35 Celzijevih. Pratili ste vijesti, ostanite uz kolegicu Karmelu Bebek i produženi vikend, a mi se ponovno vidimo u dnevniku od 18 sati.